Ekipa moja, lijep pozdrav iz Opatije, točnije sa terase hotela Royal. Danas za vas imam 3 vježbe, zove se 15, 15, 1. S time što ćemo ovu zadnju vježbu dizati od 1 do 10. Na kraju svega toga imam poseban zadatak za vas. Prva vježba danas je jumping jack, ukoliko ne možete raditi jumping jack, dobro poznata alternativna verzija ukoliko ne možete skakati. Druga vježba je plank jack, ukoliko ne možete raditi plank jack, zadržite poziciju upora ili ti plenka. A treća vježba je Navy Seals, alternativna verzija, je radite sa koljena. Odjava od mene, na kraju ću vam reći koji je vaš zadatak, sad se dobro zagrite, dobro razgibajte i krenimo u nove radne pobjede.
Ekipa, na početku sam vam rekao, današnji trening sastoji se 15-15-1, ovo je 1, dižemo od 1 do 10. Sada je na vama red da odradite piramidu 15-15-10, ali do 1. Nemojte zaboraviti dobro se istegnuti i osjećati se fenomenalno.